Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas radimo Kinder Bueno tortu bez pečenja. To vam je jedna jako fina, jako kremasta tortica s kojoj ćete biti gotovi u svega 15 do 20 minuta vašeg vremena. Naravno, ovisi o tome koliko ste spretni ili manje spretni, zato što za ovu tortu imate te nekakve pripremne radnje koje su relativno brzo gotove. Znači, tu moramo i nasackati kekse, samljiti kekse, svašta nešto vidjet ćete u postupku izrade. Za početak idemo mi pripremiti tu podlogu koja se ne peče, podloga nam je od keksa i od otopljenog maslaca. Za ovu nam podlogu treba 300 grama mljevenog keksa, to može biti petit bear keks, može biti plazma keks, bilo koji suhi keks koji imate, i treba nam 180 grama otopljenog maslaca. Sve točne sastojke ja ću vam napisati dolje u opisu ovog videa, čisto da ne bi bilo zabune. Znači, mi se to, ta dva sastojka, jedino ta dva sastojka moramo pomiješati u jednoj drugoj posudi, a prije nego što ovaj maslac izlijemo ovdje, namastit ću si kalup u kojem će se torta pripremati, čisto da ne bi bilo da se torta teško vadi nakon hlađenja. Znači, lagano samo po dnu. Možemo je malo i postraniti samo, evo ga. Znači, otopljeni maslac ulijemo k ovim keksićima mljevenim. Maslac možete otopiti ili u mikrovalnoj ili u maloj posudici na tihoj vatrici. Znači, to i treba nam jedna kuhača. I to sve lijepo promješamo. Tako, to vam je jako brzo gotovo. Idemo sada uzeti ovaj kalup i ovu masu od keksa jednostavno prebaciti u kalup. To će nam biti podloga za ovaj naš kolačić, tortu. A mogli bismo reći da je ovo i jedan cheesecake, ali čokoladni cheesecake. Dobro, ovu podlogu sad ovako prvo malo potapkamo sa kuhačom, sa žlicom. Znači, cilj nam je da ona postane onako tvrda i kompaktna. Pa, iako se to ovako na prvu možda i ne čini, s obzirom da je prilično rastresito, bude se to stisnulo. Znači, zato moramo ovako malo jače to ispritiskati. Znači, za početak žlicom, a meni je to uvijek najlakše završiti sa dnom jedne čaše. Tako, kada smo utiskali ovu podlogu, stavimo je na stranu, nema potrebe da ona ide u hladnjak, zato što će cijeli sad ostatak izrade ove torte ići prilično brzo, znači mi sada odmah idemo pripremiti kremu. Krema za ovu tortu radi se od krem sira koji ćemo sad pomiješati sa šećerom u prahu, od slatkog vrhnja koje smo umutili u čvrsti šlag i naravno Kinder Buena. Krem sir pomiješamo sa polovicom predviđene količine šećera. Pogledajte si dolje koliko točno šećera ide. A drugu polovicu šećera umutila sam u šlag sa slatkim vrhnjem i sa dvije vrećice krem fiksa. Znači, krem sir sa šećerom prvo dobro izmiksati da postane onako fino, mekano i mazivo. Tako. Malo sve ovako sa strane, sa jednom kuhačom lijepo složiti prema sredini. Tako. I sada ćemo u ovu sirnu smjesu sa šećerom dodati otopljenu čokoladu. Evo je ovdje, čokoladu sam otopila u mikrovalnoj pečnici, a isto tako možete je otopiti na laganoj nekakvoj vatrici u malom lončiću. Samo budite pažljivi kad otapate čokoladu, da ne pretjerate sa temperaturom, jer u tom slučaju vam se može dogoditi da čokolada zagori. A to ne želimo. Čokoladu koristim, najčešće čokoladu za kuhanje koju obično imam, uvijek u rezervi za kolače. I ta čokolada koju najčešće imam ima nekakvih 43% udjela kakao. A vi sad odlučite, ako više volite tamnu čokoladu koja je onako malo i gorkasta, slobodno stavite nju. Ako više volite mliječnu čokoladu, možete staviti mliječnu čokoladu, znači izbor čokolade je apsolutno na vama. Sada ćemo spojiti čokoladu sa sirnom smjesom. Nakon što smo čokoladu početno spojili sa mikserom, nastavljam miješati ručno, zato što je ova smjesa prilično onako čvrsta i močna. Mislim da puno lakše ide ovako ručno nego sa mikserom. Znači, spojimo. I kada to postane ravnomjerno ovako svijetlo smeđe, vrijeme je da ovoj smjesi dodamo izmiksano slatko vrhnje.
Evo ga ovdje. Ja koristim 500 ml mliječnog slatkog vrhnja u koje sam dodala, kako sam već prije rekla, dvije vrećice Schlagfixa. Zašto Schlagfixa? Pa zato što mliječno slatko vrhnje, kada se stavlja u kreme, u kolače, voli popustiti s vremenom, znači ne zadržava svoju čvrstinu, zato što je to prirodno mliječno slatko vrhnje. Za razliku od onih biljnih pripravaka, koji su puno onako postojaniji u kolačima, ali nevolja je ta što ti biljni pripravci nemaju tako fini okus kao ovo mliječno slatko vrhnje. Znači, učvrstimo ga sa krem fiksom, ako niste sigurni, čak ni u tom možete dodati i malo želatine fiksu, sve ovo, ali ok je i bez želatine. Znači, šlag, odnosno slatko vrhnje, lijepo umiješamo ručno u ovu sirnu smjesu. Radimo ovo na dva puta, znači neću staviti sav šlag od jedan put, lakše se i promiješa kada se stavlja barem na dva puta. I zadnji korak koji ćemo napraviti u pripremi ove naše kremice je dodavanje nasickanog Kinder Buena. Znači, svi vi koji ste veliki ljubitelji Kinder Buena, nemojte plakati u ovom trenutku, zato što smo uništili cijelih 8 štapića Kinder Buena. Zato što bez tih štapića i bez tog Kinder Buena, ova torta ne bi bila tako fina. Znači, nasickani Kinder Bueno promiješamo lijepim, laganim pokritima i umiješamo ga u ovu kremu. I evo ga, mislim da sam ja to ravnomjerno izmiješala. Jedino što može biti malo škakljivo s ovom kremom je da je prejako izmiješate, pa da baš taj Kinder Bueno onako ubijete unutra, ne želimo to. Moraju se osjetiti ti komadići krckavi, a opet moramo dobro promiješati kako bi se ona krema iz Kinder Buena fino stopila sa ostatkom ove naše kreme. Uglavnom vidjet ćete i sami kada krenete miješati, fino se to onako osjeti pod rukom, jeste li premiješali ili niste. Probajte pa ćete vidjeti. Podloga koja je strpljivo čekala ovaj trenutak da se spoji sa ovom našom kremom je ovdje. I sada jednostavno svu količinu ove kreme, a stvarno je ima, prebacimo u kalupić. Kremu kada smo stavili unutra, lijepo ovako poravnamo. Znači, bitno je dobro zaravnati ovu kremu i u biti istisnuti sve te zračne mjehuriće, jer puno je kreme i dok smo je stavljali, zna se dogoditi da ostane taj zrak unutra, a to ne želimo. Znači, lijepo je zagladiti. I evo ga! Ja mislim da ovo izgleda sasvim okej. Okay. Ne izgleda okej, okay, ovo sve okolo, ali zato ćemo to sada obrisati jer ne želimo baš imati ovako neurednu tortu u kalupu. Evo ga. I ono što sada moramo je ostaviti da se ova torta ohladi. Vjerovali ili ne, mi smo gotovi sa cijelim poslom, osim sa ukrašavanjem. Znači, torta se ne peče, ne treba vam pečnica, brzo ste s njom gotovi, morate sjedino strpiti barem jedno 3 sata da ona stoji u hladnjaku, da se dobro stisne kako biste mogli maknuti obruč, narezati je i poslužiti. Trenutak ukrašavanja ne morate čekati, znači sa hlađanjem, možete to napraviti odmah sad i vidjet ćete kako ja ovu tortu najčešće ukrašavam. Znači, za ukrasiti tortu ovako kako je ja sad ukrašavam, treba će vam još 250 ml slatkog vrhnja, naravno šprica za ukrašavanje ili vrećica za ukrašavanje. I naravno još nešto dodatno Kinder Buena, isjeckane na male komadiće, ili možete kupiti već ovako gotove isjeckane i nešto malo ukrasnih pralina. Znači, na svaku ovu ružicu slatkog vrhnja stavimo i utisnemo po jednu ovu, jedan komadić Kinder Buena. Znači, kada smo napravili to, svakako ostavite koji Kinder Buena da pojedete poslije, jer ko će dočekati da se ovo sve skupa rasladi. I sada sa čokoladnim pralinama, ili ako imate nekakva fina čokoladna jajašca, slobodno znači rasporedite njih. Ne morate biti jako precizni u ovom ukrašavanju, barem ja nisam. Meni su torte ljepše kad su ovako pomalo spontane, pa kako ispadne, ispadne. Znači, samo nabacamo ove čokoladne praline s cijelom ovom površinom šlaga koji smo stavili u obliku ružica, čisto kako bi ljepše izgledalo. Evo ga. I sada, ako ovu tortu radite za Uskrs, za tako nekakvu priliku, pa onda svakako kupite još pokoje, možda čokoladno, onako nekako jaje. Naravno, manja jajašta, svakako da nisu veća jaja od ovih Kinder Bueno komadića.
I možete njih ovako lijepo gore staviti i zaranžirati, pa će još biti onako dodatno uskrsna. Ako tortu radite za Božić, na primjer, moguće je i to, onda kupite tako nekakve ukrase božićne, možda nekakve zvijezdice ili nešto što bi bilo onako prigodnije i ukrasite na taj način. Naravno, dodatno ukrašavanje od cijele torte ostavljam vama. Kada smo sve ovo ovako ukrasili, torta sada ide na hlađenje, kako sam i rekla, najmanje 3 sata u hladnjak, a možda bi čak bilo idealno da ona stoji preko noći. Ja obično tako radim ove kremaste kolače i takve malo jače torte večer prije, pa onda ostavim u hladnjaku do sljedećeg dana i onda bude savršena za rezanje. Naravno, prije micanja ovog obruča moramo sa tankim nožem ili sa jako tankom silikonskom špatulicom lijepo proći uz rub i tek onda maknuti obruč kako ne bismo odvalili onako cijeli komad ove kreme. I to je to! Tortu poslužite i uživati! Vidjeli ste da je ovaj recept prilično brz, ja se nadam da vam se i sviđaju takvi recepti, nadam se da ćete ga probati napraviti što prije. Naravno, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to niste napravili do sada i budite s nama i neki sljedeći put. Bog društvo, vidimo se!